Živopisni prostor tuzlanskog naselja Vršani ponovno je inspiracija umjetnicima iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, ali i učenicima tuzlanskih osnovnih i srednjih škola. Razlog je danas otvorena osma likovna kolonija Vršani, spoj tradicije, kulture i likovne umjetnosti, koja svake godine okupi veliki broj umjetnika, ali i zaljubljenika u likovnu umjetnost. Ovogodišnjem pozivu organizatora Bošnjačke zajednice kulture Preporod Tuzla odazvalo se 20 umjetnika. Moto ovogodišnje kolonije je Prođoh Bosnom kroz gradove, a učesnici će se i ovoga puta fokusirati na tradicijski potencijal naše kulture i baštine te prirodne ljepote ovoga malog mjesta nadomak Tuzle. Mi to ne zovemo buduće kolonije nego likovnim susretima i likovnom akademijom, a nije to bez razloga, obzirom da ćemo tu imati određena predavanja od ljudi koji su meritorni u ovoj struci, poput Đulemana Isića do jedna likovne umjetnosti u našem gradu, koji spada u jednog od pet sigurno najboljih BiH. Zatim ćemo imati promociju knjige o Ševke Kadrića, kratke priče. Dakle, bit će to jedan, ja bih kazao, kulturan i širi kulturni događaj, malo više kulturnih disciplina. Svečano zatvaranje i proglašenje najboljih radova predviđeno je za nedjelju u poslijepodnevnim satima, a sva djela koja nastanu na ovoj koloniji javnosti će biti prezentirana na zajedničkoj izložbi.